Ukazanje u Kotignaku jedno je od rijetkih ukazanja Svetog Josipa koji ima službenu potvrdu crkve. Dogodilo se 7. lipnja 1660. godine. U zelenoj Provansi u južnoj Francuskoj. Pod strmim stjenama smješteno je mjesto Kontinjak, gdje je zagovorom Svetog Josipa potekao čudesni izvor 1660. godine. Dvadesetdvogodišnji pastir Gaspard Richard je 7. lipnja 1660. godine vodio stado ovaca na ispašu s istočne strane planine Mont Bessillon u Francuskoj. Otprilike oko 1 sat poslije podne teško mu je bilo izdržati vrućinu koja je naglo narasla. Umoran i veoma žedan, odlučio odmoriti legavši na veliki kamen kada je iznenada kraj njega stajao visok čovjek i pokazao u smjeru obližnje stijene govoreći: "Ja sam Josip, podigni kamen i piti ćeš." Iznenađeni mladić, vidjevši kako kamen izgleda veoma teško, utvrdi kako bi trebalo najmanje 8 osoba da ga se pomakne. Upitao je kako će to moći učiniti kada ondje nema nikoga osim njega. Na to je Sveti Josip ponovio svoj zahtjev da podigne kamen. Gaspard je poslušao i pomaknuši kamen pronašao ispod njega svježu vodu kako izvire. Uzbuđeno je počeo piti i nakon što se potom osvrnuo, shvatio je da je Sveti Josip već bio nestao. Tada je užurbano otrčao u grad i priopćio u vijest mještanima, a u roku od 3 sata mali je izvor postao prava fontana puna preobilne vode. Kao rezultat ovih događaja, kralj Ljudevit XIV. Proglasio je taj dan nacionalnim praznikom, a nakon što je i sam ondje hodočastio, posvetio je i Francusku i sebe Svetom Josipu. Ove vode koje su potekle u Kontinjaku postale su znak nade za mnoge ljude jer imaju ljekovita svojstva i za dušu i za tijelo. Danas ondje postoji svetište podignuto u čast Svetog Josipa gdje dolaze brojni hodočasnici. Jedno od dokumentiranih čuda koje se ondje dogodilo 1662. godine zabilježio je svećenik otac Alard Oratorijanca. Naime, on je ondje bio prethodnu godinu te ovako posvjedočio: "Vode Svetog Josipa donose čudesa.
Čovjek kojega poznajemo iz Avignona rođen je slabašan, no otišavši na izvor vratio se potpuno zdrav. On je ostavio svoje štake. Svi koji dođu piju vodu i nose sa sobom, ma kamo god pošli.